U završetku cvatnje vinove loze započinjemo s mjerama zaštite od sive plijesni. Sivu plijesnu suzbijamo 3 do 4 puta ovisno o razvojnoj fazi i vremenskim uvjetima. Prvo prskanje nakon cvatnje važno je za daljnje uspješno suzbijanje sive plijesni i tada koristimo Teldor. Teldor je vrhunski preventivni fungicid za suzbijanje sive plijesni vinove loze. Miješa se s većinom fungicida protiv plamenjače i pepelnice. Koristimo ga u dozi od 1 litre po hektaru odmah nakon cvatnje, pred zatvaranje grozda, u šari i najkasnije 21 dan prije berbe. Kod odabira fungicida protiv sive plijesni, vodim računa o karenciji i mogućem kasnijem utjecaju na vrenje mošta. Teldor svakako biram i za zadnja prskanja. Osim kratke karence i izvrsne učinkovitosti, Teldor nema štetnog utjecaja na fermentaciju i vinifikaciju.